Hvaljen Isuse Marija. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, anđeo Gospodnji navijestio Mariji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Evo službenice Gospodnje, zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. I riječ je tijelom postala. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Moli za nas, Sveta Bogorodice. Pomolimo se. Milost svoju molimo Te, Gospodine, ulij u duše naše, da mi koji smo po anđelu na vještenju spoznali utjelovljenje Krista, Sina Tvoga, po muci njegovoj i križu k slavi uskrsnuća, privedeni budemo po istom Kristu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Za naše pokojne, pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru.
jutrašnje misle nakane za pokojne Ivana Čilića Popina, Jagodu Bencun, Henrika Hozera, Don Boška Obradovića i Don Luku Pavlovića, Josefinu i Marka Pažina i ostale pokojne, za Milu i Franju Vlahu i ostale pokojne, za Peru Ivankovića Križanova, te za Milku i Iliju Sjevrića. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Gospodin s vama. Draga braćo i sestre, mi smo svojim dolaskom ovamo došli Isusu u susret. On nas čeka. On želi biti s nama. Otvorimo mu svoje srce, njegove riječi i njemu koji je kruh života, njemu koji je ljubav bezuvjetna. Iskrenim srcem priznajemo svoje grijehe, ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo i sestre, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braćo i sestre, da se molite za me, Gospodinu Bogu našu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Pomolimo se. Svemogući Bože, nek nam u srcu Sine sjaj Tvoje slave, te dolazak Tvoga Sina rasprši svaku noć i tamu i očituje da smo sinovi svjetla. Po Gospodinu našemu Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom i s Duhom Svetim živi i kraljuje po sve vijeke vjekova. Čitanje poslanice svetog Pavla apostola Kološanima. Braćo, zaodijenite se kao izabranici Božji, sveti i ljubljeni, u milosrdno srce, dobrostivost, poniznost, blagost, strpljivost, te podnosite jedni druge praštajući, ako tko ima protiv koga kakvu pritužbu. Kao što je Gospodin vama oprostio, tako i vi, a povrh svega ljubav. To je sve za savršenstva. I mir Kristov neka upravlja srcima vašim. Mir na koji ste pozvani u jednom tijelu. I zahvalni budite. Riječ Kristova neka u svem bogatstvu prebiva u vama. U svakoj se mudrosti poučavajte i urazumljujte,
psalmima, hvalospjevima, pjesmama duhovnim, od srca pjevajte hvalu Bogu. I sve što god riječju ili djelom činite, sve činite u imenu Gospodina Isusa, zahvaljujući Bogu Ocu po njemu. Riječ Gospodnja. Blagoslivljat ću ime Tvoje dovijeka, Bože kralju moj. Blagoslivljat ću ime Tvoje dovijeka, Bože kralju moj. Zahvaljujem Ti, Gospodine, iz svega srca, jer si čuo riječi mojih usta. Pred licem anđela pjevam Tebi, bacam se nice prema svetom hramu Tvojemu. Zahvaljujem imenu Tvojem za Tvoju dobrotu i vjernost. Kad sam Te zazvao, uslišio si me, dušu si moju pokrijepio. Nek Ti zahvaljuju, Gospodine, svi kraljevi zemlje, kad čuju riječi usta Tvojih. Nek pjevaju putove Gospodnje, zaista velika je slava Gospodnja. U svemu zahvaljujte, jer to je za vas volja Božja u Kristu Isusu. Aleluja, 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 Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Dok je Isus putovao u Jeruzalem, prolazio između Samarije i Galileje. Kad je ulazio u neko selo, eto mu susret 10 gubavaca. Zaustaviše se podaleko i zavapiše: Isuse, učitelju, smiluj nam se. Kad ih Isus ugleda, reče im: Idite, pokažite se svećenicima. I dok su išli, očistiše se. Jedan od njih, vidjev da je ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas. Baci se nice k Isusovim nogama, zahvaljujući mu. A to bijaše neki Samarijanac. Na to Isus primijeti: Zar se ne očistiše 10? A gdje su ona 9? Ne nađe li se nijedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu osim ovog tuđinca? A njemu reče: Ustani, idi, tvoja te vjera spasila. Riječ Gospodnja.
draga braćo i sestre, dok je Isus putovao u Jeruzalem, prolazio je između Samarije i Galileje. Isus prolazi kroz područje na kojem se Židovi ne bi zaustavili. I Samariju i Galileju smatrali su poganskim područjima. No Isus na to gleda drugčije. Za njega nema neprijatelja, ni neprijateljskih područja. Netko reče, čovjek koji je u sebi podijeljen, vidi podijeljenost i dijeli druge. Čovjek koji je u sebi cjelovit, izmiren, vidi cjelovito i pomiruje ljude. Kad je ulazio u neko selo, eto mu u susret 10 gubavaca. Zaustaviše se podaleko i zavapiše, Isuse učitelju, smiluj nam se. Ljudi oboljeli od gube, od teške bolesti, zaustaviše se podaleko. To je znak i njihova stanja. Podaleko su od drugih, izolirani, odbačeni od drugih. S vremenom su se vjerojatno pomirili s tim da ih ljudi tako promatraju. No vape za izlazom, za pomoći i dolaze Isusu. Kad ih Isus ugleda, reče im, idite, pokažite se svećenicima. Isus ih nije samo ugledao kako bi registrirao da se radi o gubavcima. Njegov pogled ide dublje. On razumije njihovu nutrinu i potrebe i zna što za njih treba učiniti. Kaže im, idite. To znači krenite. Pokrenite se iz mrtvila, iz učmalosti. Dosta ste bili etiketirani, statični, ukopani u mislima i stavu da ne vrijedite, da ste nitko i ništa. Sad sami nešto učinite. Nemojte stalno očekivati da drugi dođu k vama. Idite vi k njima. Sada se pokažite drugima, svećenicima. Pokažite se da vas vide. To je možda glavni uzrok njihova stanja i ključni moment u procesu njihova ozdravljenja. Jer pokazati se pred drugima traži prihvaćanje sebe kakvi jesu. A kad prihvate sebe kakvi jesu, počinju ozdravljati. Zašto ih Isus šalje svećenicima? Jer su svećenici na službi u hramu. Isus ih dakle šalje u hram, jer je hram mjesto spoznavanja i upoznavanja svoga identiteta. Tek pred Bogom čovjek postaje svjestan tko je. Upravo to je ono što oni ne znaju. Isus želi da u hramu postanu svjesni. Ako su ih ljudi odbacili, da ih Bog nije odbacio. Ako ih ljudi ne cijene, u Božjim očima su vrijedne. Ako ih ljudi ne vole, Bog ih ljubi. I dok su išli, očistiše se. Dok su išli, dakle na putu su, u hodu, nisu stali kao prije, nego idu. Drugim riječima, započeli su proces rasta, sazrijevanja, uviđanja, preobrazbe. Očistiše se. Na putu se događa čišćenje. Ne radi se samo o tjelesnom čišćenju, nego puno više. Pogled se čisti, misli se čiste, srce se čisti i tako čovjek ozdravlja. Jedan od njih, vidjevši da je ozdravio, vrati se slaveći Boga u sav glas. Baci se ničice k Isusovim nogama, zahvaljujući mu. Desetorica su ozdravila, ali nisu se svoj desetorici otvorile oči, samo jednom od njih. Desetorica su započela, ali nisu svi dovršili proces ozdravljenja. Proces ozdravljenja nije dovršen odlaskom u hram. Iz hrama se treba vratiti odakle su pošli u svakodnevnicu, ali promijenjeni, s promijenjenom sviješću, s probuđenim srcem, s otvorenim očima, s radošću, slaveći Boga kao onaj Samarijanac i sa zahvalnošću. Nismo u potpunosti ozdravili ako u nama nije probuđena zahvalnost. A to bijaše neki Samarijanac. Na to Isus primijeti, zar se ne očistiše desetorica? A gdje su ona devetorica?
Ne nađe li se ni jedan koji bi se vratio i podao slavu Bogu osim ovog tuđinca? Zašto Isus upućuje kritiku židovima koji se nisu vratili zahvaliti, a hvali tuđinca, Samarijanca koji je to učinio? Zašto mu je zahvalnost važna? Zbog njega, da njemu zahvale? Sigurno ne. Radi se o nečemu drugome. Sjetimo se, kad su gubavci počeli ozdravljati? Kad su pošli prema hramu, da pred Bogom otkriju tko su. Ako su pred Bogom ozdravili, onda bi s Bogom trebali nastaviti živjeti. Ako se nisu vratili zahvaliti, to je znak da su već vrlo brzo zaboravili Boga. Jer zahvaljivanje je drugi izraz za vjeru. Tko zahvaljuje Bogu, priznaje ga stvoriteljem, a sebe stvorenjem. Tko zahvaljuje, vidi što ima, što je primio. Tko zahvaljuje, taj nije zaboravio što mu je Bog učinio. Devetorica nisu zahvalila. To znači da su već zaboravila i da su već krenula pogrešnim putem. Kad smo zaboravili zahvaliti Bogu, uskoro ćemo zaboraviti zahvaliti svojim ukućanima i prijateljima. A njemu reče, ustani, idi, tvoja te vjera spasila. Ustani, uspravi se, nisi više nitko i ništa, slobodan si, ti si ljubljeno Božje dijete. Idi, ne zaustavljaj se kod prijašnjeg, uvijek puštaj prošlo i idi dalje. Vjera te tvoja spasila. O njoj je sve ovisilo. Vjera je ključna. Ti si povjerovao da je ozdravljenje moguće. Ti si povjerovao da te Bog nije odbacio, da si Božje dijete. Ti si povjerovao u istinu, a istina je da te Bog ljubi. Istina je da si ljubljeno Božje biće. Istina je da je Bog milosrdan i da ti prašta. U svakoj svetoj misi i mi izlazimo pred Isusa koji nam dolazi u susret. Što se događa u tom susretu i kakvi se vraćamo kući? Važno je vrijeme dok smo u crkvi, pred Bogom, da shvatimo tko smo u Božjim očima. Ali važan je put na povratku iz crkve kući. Ključno je pitanje hoće li se u nama probuditi zahvalnost. Amen. Gospodine Bože, ti si ljubav i tko ostaje u ljubavi, ostaje u tebi. Pogledaj ovu zajednicu koja te moli da joj dadeš potrebno razumijevanje i ljubav. Gospodine Bože, ti si nam otac i zato smo međusobno braća i sestre. Daj da uvijek imamo na pameti naš sinovski odnos prema tebi, te bratsku i sestrinsku ljubav prema bližnjemu, molimo te. Gospodine, tvoj sin ljubio i ozdravljao bolesnike. Daj i nama ljubav i strpljivosti, da bolesnike razumijemo, pomažemo i njegujemo, molimo te. Gospodine, tvoj sin nam je pričao o milosrdnom Samaritancu. Potakni naše srce da budemo Samaritanci svima koji su osamljeni i napušteni, za koje se nitko ne brine i koje nitko ne voli. Molimo te. Gospodine, tvoj sin je rekao, što činite siromašnima, činite meni. Daj da vidimo Krista u svima koji su stradali od požara, prirodnih nepogoda i svima pretečemo u pomoć. Molimo te. Tvoj sin nas je učio da će nas suditi po našem postupku prema siromasima. Daj da ne zaboravimo naših djedova i baka kojima je potrebno naše razumijevanje i strpljivost. Molimo te. Gospodine Bože, ti si nam objavio da je ljubav savršenstvo zakona i proroka. Daj da budemo revni u dijelima ljubavi i zaslužimo tvoju vječnu nagradu po Kristu, Gospodinu našemu. Thank you.
Molite, braće i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Ocu svemogućemu. Gospodine, dao si nam svoga Sina da nas izbavi od smrti i oslobodi svakoga zla. Primi dobrostivo ovu žrtvu kojom ti oslobođeni od nevolje zahvaljujemo. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine Sveti Oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On je već došao, uzevši naše smrtno tijelo, ispunio pradavni Boži naum i otvorio nam put vječnog spasenja, da bismo, kad ponovno dođe u slavi veličanstva, napokon u očitu daru primili ono što sada kao obećano, budno čekamo. I stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom, pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Hrista. Kad se dragovoljno predao namuku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Gospodine, namještamo. Tvoje uskrsnuće slavimo. Tvoje slavne dolazak i šepimo. Slaveći, dakle, spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo.
Smirno te molimo da nas, pričasnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Petrom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih k svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi, Bogu, Ocu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Pomolimo se onako kako nas je naš Gospodin Isus naučio moliti. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama druge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega, Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, dali joj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dosta, užeš potko moj, nego samo dosta griješi i odreši.
Pomolimo se. Svemogući Bože, Ti nas kruhom života izbavljaš od grijeha i obnavljaš nam klonule sile. Daj da u nama nada bez prestanka raste. Po Kristu, Gospodinu našem. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Idite u mir. Thank you.